upoznala nadbiskupa Kutlašu. Jednom da, čestitao sam i to vrlo iskreno, ne? Znači, da postoji gradacija u intenzitetu iskrenosti čestitke. Dakle, iskreno, i mislim da je do sada da se ponašao i djelovao javno, u javnom prostoru, vrlo odmjereno i korisno za Hrvatsku. Kakve promjene očekujete u crkvi sada? Pa nisam ja crkvena osoba, nije dužnostnik. Ko sam ja da određujem crkvi promjene? Šta? Da žene budu biskupi, mislim. Nemoguće. Očekujete li ikakve promjene? Ne. Crkva je konzervativna organizacija. Pre nagle promjene crkvu mogu koštati opstanka, zato ih ne očekujem. Pitali ste mi, očekujemo ih. Priželjkujem ih, to ne bi, na tom čak ne mogu ni odgovoriti. Zašto ne? Zato što bi to bilo guranje nosa u tuđi posao. To nije moj posao. Da se otkažem da bi, ne znam, status žena se treba promijeniti u katoličkoj crkvi. To onda više nije katolička crkva. Ali vidimo da te tendencije dolaze upravo iz njemačkog klera, koji je naravno najbrojniji, najbogatiji i koji je povijesno bio najopasniji. Od njih je krenula reformacija, nije krenula iz Sarajeva ili iz Zagreba. Krenula iz Njemačke. Dakle, ako se nekaj zakuha, opet će biti u Njemačkoj. Tamo je snaga i silina. A onda je to opet druga povijest i drugi trajektori katoličke crkve, a ona je konzervativna organizacija, nije politička stranka u kojoj vidite nekakvu blesovu ideju i zaljubite se ono preklikate ono. I onda usmjerite 100.000 ljudi u tom pravcu i kada vam do kuferi odete, ne? Crkva djeluje na duge, crkva ne ide na izbore. Hvala vam. Možda samo još kratko, što